Na redu ispred Kluba zastupnika Neovisni za Hrvatsku, gospodin Željko Glasnović, izvolite. Poštovane kolege, novi Zakon o zemljišnim knjigama, 93 strane plus dodaci, 243 članaka, ali u svakoj organizaciji od vojske do poduzeća forma uvijek prati funkciju. Kakva je situacija na terenu? Kakva je situacija tamo gore? Državna geodetska uprava digitalizirala je, kažu, 68 koliko katastarskih općina. Pilot projekti su bili Zadar, Požega, mislim da su oni gotovi. U to je uloženo 48 milijuna kuna, po mojem saznanju. Ali ta digitalizacija je uzalud zato je li imate 5% zemljišnih knjiga koji su ispravno uknjiženi. Šta je s ostalim knjigama? Šta se tu događalo i šta su uzroci ovoga svega nereda što mi danas gledamo, koji se non stop blokiraju mainstream medijama? To ne zanima ljude u ovom Saboru većinom, većina ljudi to ne zanima, osim neke pojedince. To ne zanima mainstream medije, ali uzrok i odgovor je uvijek na izvoru. Ja sam prije godinu dana čitao, 5 minuta, samo imena poduzeća oduzeta nasilno nakon 45. godine. To su cijele zgrade. Stari Zagreb je nestao tamo gdje je logor Kanal. Tamo su poubijane starozagrebačke obitelji i znamo ko se je uselio u najelitnije četvrte u Zagrebu. Primjer, Stjepan Hršak, egzekutor OZNA-e, koji živi na Toškancu 61, umro je prije 2 godine. To nikog nije zanimalo, nikom ništa. Čije je to vila bira gore? Usklađivanje zemljišnih knjiga s katastrom. Pa neki postupci neće početi do 2020. godine, po mojem saznanju, što sam čitao. Svake normalne države imaju neke standardne procedure, normalne države, ali ovo još nije normalna država jer je naslijedila ono najgore iz bivšeg sustava i to nismo riješili. Primjer, Ontario, provincija Kanada, angažirali su privatnu tvrtku i oni su za 10 godina naslijedili od papira, digitalizirali 5,5 milijuna čestica, imate zračne snimke, geodetske uređenje, PIN broj koji dobijete kao za karticu i sve vidite jednom klikom na internetu i vidite dogradnje, šta se smije raditi, šta se ne smije. To su uređene države, ali ovdje još imamo, ja bih rekao, nekako državu zvana Kroslavija. Šta je s temeljima privatnog vlasništva? Imate rješenje suda o nasljeđivanju, ako ste naslijedili to, kupoprodajni ugovor i valjan dokument koji je protokoliran u zemljišnim knjigama i u katastru. Šta imate u Hrvatskoj? Je to jednostavna stvar? Ali ne, jer nismo riješili te probleme još gdje su spaljivani dokumenti sustavno. Imali Benkovac uopće zemljišnih knjiga? Ne samo da su spaljivali zemljišne knjige, katastar iz 19. stoljeća, a to u dva rata, a nastavili su u ovom ratu, ono što su počeli šumski banditi tamo 40. godina, 50. godina. Njima je odgovarao taj javašluk zato jer se mogli lakše otimati ljudima svoju imovinu, privatno vlasništvo. I danas gledamo, to je otvorilo vrata, tome će govoriti zastupnik Culej kasnije, otvorili vrata nacionalno osvećenim kriminalcima u lokalnim sudovima, općinama, gdje su se ljudi u sprezi, pojedinci, kriminalci u spregu sa lokalnim sudovima i drugim karakterima, šerifima, upisivali na tuđu imovinu. Imate članak 5. Zemljišne knjige vode općinski sudovi. Evo, šta to znači? Gdje je kontrolni mehanizam i provedba ovoga na terenu? To ćemo vidjeti. I to more birokracije i administracije je još jedan razlog, na svakoj stupnju neko traži mito i to je generiralo korupciju. A ta forma bez funkcije neće nigdje ići. Šta je s onima koji su ušli nelegalno u tuđe posjede? To sam spomenuo. Taj zakon je još 5 godina produžen i to znači da su svi zakoni i rezolucije Vijeća Europe, Europskog parlamenta, su u Hrvatskoj pisane olovkom, da se mogu selektivno, samo brišete što vama valja, ne valja, a drugo ostavite kasnije, dok svi nasljednici ne umru, na primjer, i nikom ništa.
Šta je rezolucija 1096 Vijeća Europe o uklanjanju nasljeda totalitarizma? Ništa. O tome se šuti ko zaliveno, tu neki igraju, neki ovdje, mi govorimo o zemljišnim knjigama, a neki, druga najveća partija u državi zagovara kolektivizaciju iz 45. i seljačka stranka njih podupire. Pa to je čista farsa. Toga nema na Marsu. Kako srediti zemljišne knjige? Kako? Ko će srediti zemljišne knjige za Zrin, jedan od desetke hrvatskih naselja gradova, gdje su Hrvati pobijeni, otjerani i gdje je njihovo oteto njihovo zemljište i dato jednoj drugoj manjini? Evo, imate samo za Zrin 2855 čestica. Šta je s Boričevcom? 3000 nešta više čestica, pašnjaci, ljivade i tako dalje. Hrvat se ne može dan danas tamo vratiti. Šta je s sudbinom? Ne samo da se samo naša groba preorali, imate na Mirogoju 1450 groba domobrana i da su nam satrali kolektivnu memoriju, nego su tu pljačku nastavili i niko danas na to nije reagirao. Upućeni su ovi informaciju, traži se rješenje od USKOK-a, Bog pomogao državi da imaju pučko pravobraniteljsko ova naša Mis Vidović. Ja ne znam čija prava ona brani. Jer čuje išta ona o ovome što se događa. Naravno, druge zemlje su proveli restituciju. Bugarska, na primjer, vratila je sve svoje što je trebala vratiti. Danas ću kasnije, nije sad vrijeme za ovo, ali govorit ću danas o kome je oteta imovina u slobodnom govoru. I zašto nikad nije vraćena natrag. I zašto mi smo još zaglavili u jednopartijskom sustavu. Ta forma i funkcija uopće neće, tu nema nikakve sinergije između ministarstava, to je dokazano po ovome, ako je samo 5% zemljišnih knjiga ispravno uknjiženo. Mikrokozom ovoga svega sam jutros našao u kabinetu, u uredu nezavisni za Hrvatsku, naš tajnik, žive na Čijevu, tamo mu obitelj generacijama, dolazi čovjek i traži provjeru zemljišta. A zemljište se vodi na čovjeku koji je umro prije 100 godina. To je hrvatska država. A šta su korijeni svega ovoga? Kad će neko se dignuti ovdje i reći ovi koji se ovdje sjede danas i medije da su korijeni toga da je provedena pljačka od najveće kriminalne organizacije u povijesti, to je Komunistička partija Jugoslavije, čiji članovi prerušeni danas u demokrate i kozmopolite sjede ovdje danas. I to su korijeni svega. I dok se ta istina, ovo je samo puka forma što sam rekao, dok nema te istine, ovo je silovanje zdravoga razuma, ljudi šalju mjesecima, godinama ove zahtjeve za povrat imovine, nikom ništa. I mi danas razgovaramo u jednoj postkomunističkoj državi koja još nije izašla iz tog jednopartijskog sustava, razgovaramo o privatnom vlasništvu koji sveten je u svakoj drugoj državi. Je onaj neovisnih za Hrvatsku, u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Željko Glasnović. Poštovane kolege, nakon rasprave danas što smo čuli, ima samo jedno pitanje. Je li određen dio Hrvata, političara, akademika, novinara, jesu oni cijepljeni protiv istine? Danas smo slušali tu raspravu o zemljišnim knjigama, ali zašto se blokira ta istina u mainstream medijama? Istina nema ideoloških predznaka. Slušali smo danas o otetoj zemlji iz Drugog svjetskog rata, nikad nije vraćena, o tomu su govorili gospodin Culej i gospodin Zekanović. Govorili smo o otetoj imovini, nikad vraćena. Nije Glasnović pisao rezoluciju 1096 o suočavanju sa prošlošću, u stvari od demontiranje bivšeg sustava, ostataka bivšeg sustava, nego je to neko drugi pisao. Gdje je provedba na terenu? To je sadašnje pitanje, ne pitanje prošlošću. Samo ćemo dati jedan primjer o obeštećenju što ne izlazi u javnost uopće, a ovi ljudi nikad neće biti obeštećeni, bili su vam žrtve čistoga genocida, to je njemačka manjina koja je nestala ovdje do 48. godine, nije pola miliona nestala. Ubijeno 66.000 žena, djece, staraca u logorima. Tim Njemcima je oduzeto 3000 kvadratnih kilometara zemlje koja nikad neće biti vraćena.
od 100 000 što je bilo u Slavoniji tih Nijemaca da su ostali gore, šta bi bilo sa Slovenijom, bili su najvrjednija manjina. Selo Nijemci je imalo 1905. uličnu rasvjetu. Njima je oduzeto stotine tisuća poljoprivrednih alata, desetke tisuća farmi, obrta. Ta imovina danas vrijedi do 20 milijardi dolara je procjena te imovine. Imate povrat imovine. 135 komunalnih dobara tražila je povratak židovska zajednica. Dobili su 10%. Njima nije vraćeno. A šta je sa desetke tisuća Hrvata? Imate 20 tisuća Hrvata su dobili povrat, restituciju za oduzetu imovinu, a svaki je dobio po glavi 15 000 američkih dolara za zemljišta i objekata u centru Zagreba, neke koji danas vrijede milijune kuna. Je li to pravda? A ovim drugim Hrvatima koji su pobijeni, otjerani, i tu danas tu istinu sakrivaju neki, uzrok problema danas, to je pravni i moralni problem Hrvatske danas, ne jučer, neki prave isprike, žive u kulturi poricanja i opravdavaju taj bivši jednopartijski kriminalni režim. Neki sjede ovdje, nekakvi seljaci, Bog sačuvaj. Mislim da se Radić vrti u grobu. To su za mene i takvi slični moralni zločinci. Šta imate? Imate, na primjer, čuli smo danas riječi kao komisija za uzurpaciju, vojno-kazneni sudovi su harali po Zagrebu, nije vodio jedan šef OZNE, Vlado Ranogajac, šef OZNE, ljude su ubijali da im se oduze imovina. On danas ima plakat tamo kao sportski djelatnik na Jarunu, taj šef OZNE, a tamo piše sportski djelatnik. Ljude su ubijali i onda ex post facto nakon ubojstva sudili. Jednostavno, znamo zašto, čista pljačka. A kad govorimo danas o tim zemljišnim knjigama, gdje su mehanizmi kontrole? Je li nam trebalo 30 godina da shvatimo, ako nema do najniže razine, kontrole na terenu, u županijama, u gradovima, gdje su harali ti nacionalno osvješćeni kriminalci? Imate slučaj gdje su od beskućnika uzeli iskaznicu i s njegovom iskaznicom kupili tuđe zemljište. To je nezamislivo u zapadnim nekim državama koji su države utemeljene na pravu. Ako morate poštivati zakone, morate prvo poštivati zakonodavca. A neki od tih zakonodavaca danas živi u tuđim stanovima u centru Zagreba, najelitnijim četvrtima, i mi govorimo o pravdi, a ni riječ, ni slovo od P, ni od lustracije nemamo tu. I dok se to ne dogodi, tu neće biti katarze, niće biti društvenog mira koji se je kupovao već pola stoljeća. Hvala lijepa. Sad ću...